učenika u nastavi zaposlenih prema ekvivalentu punoga radnoga vremena na visokim učilištima u Republici Hrvatskoj u akademskoj 2019-20. Godini, njih je 5571 ili 67,7% bilo sa sveučilišta u Zagrebu, 2/3. Uz te podatke naglasio bih da čak 2/3 akademskog osoblja na sveučilištu u Zagrebu imaju doktorat znanosti. Ti podaci jasno govore o vrijednosti i veličini i važnosti sveučilišta u Zagrebu u hrvatskom obrazovanju i visokoškolskom sustavu. Institucijske vrline, ali nam donose i najviše pojedinačnog dobra i korista. Naša je situacija kao u eksperimentu igre ultimatum. Jedan igrač dobiva sumu koju mora podijeliti s ostalima. Ako druga osoba ne prihvati ponudu, nitko neće dobiti ništa. Prema tome, igraču je važno da ponudi sumu koju su igrač neće moći odbiti. Rezultati svih ispitivanja pokazuju da oboje dobivaju, da svi dobivaju, ako dobivaju, otprilike isto ako surađuju. Suradnja je ključ, iluzija superiornosti i sebičnosti uništava sve. Moram vrlo jasno naglasiti da akademska zajednica u Bosni i Hercegovini teško da imala dimenzije razvoja posvećene znanosti i razvoju društva znanja, da nije bilo i sveučilišta u Zagrebu, a i svi drugi sveučilišta u čini rektorski zbor Republike Hrvatske. S te strane mi je drago da mogu danas pozdraviti ovdje našeg rektora sveučilišta u Mostaru, jedinog javne ustanove na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini, ali s ponosom kazati da pregodimo sve ono što treba danas učiniti u zaštitu identiteta i hrvatskog naroda, ali i cijelog društva u Bosni i Hercegovini. Baštineći stoljetnu kulturnu, duhovnu i materijalnu tradiciju hrvatskog naroda. Sveučilište i njegove sastavnice kao hrvatsko središte izvrsnosti u znanstvenom i istraživačkom radu i u svojoj obrazovnoj misiji njeguju vrijednosti svog okruženja kao što su srednjovjekovno nasljeđe, srednjeevropsko nasljeđe, urbanizam, industrijska praksa, bogatstvo i susretanje različitih kultura, jezika i umjetničke ostvarenja. Te u svoje osobno ime, naravno, čestitati 353. obljetnicu sveučilišta u Zagrebu, našeg sveučilišta, koje mnogi od nas i završili svoje studije, a i nastavili svoje karijere. Ova impozantna brojka jedan je od dokaza značenja ovog sveučilišta, jednog od najstarijih u ovom dijelu Europe. Dragi svi, ja sam student ovog sveučilišta, ono je moja alma mater, i kada god sam onih davnih dana, kasnih 80-ih, odlazio u inozemstvo, a malo nas je u stvari odlazilo, odlazio sam, neću reći ponosan, nego samosvjesan, bez ikakvog kompleksa manje vrijednosti, čak možda sa određenim kompleksom veće vrijednosti. I bio u krivu, ali bolje je tako biti u krivu nego obrnuto. Funkcionirali smo ravnopravno sa ostalima, doduše u onom segmentu u kojem su me vodili moji profesori društvenog smjera, pravnici, međunarodni pravnici, i nisam osjećao nikakvu razliku u odnosu na kolegice i kolege tada rane 20-godišnjaka iz Zapadne Europe. Naime, Istočna Europa o tome nije sudjelovala. Iz takozvane istočne ili ne potpuno demokratske Europe bili smo jedino mi. Prošlo je puno godina i na kraju, kao i nekad davno, sve se u stvari svodi na novac. Novac je premalo. Ja sam očekivao i da rektor nešto o tome kaže plastičnije, on je govorio faktografski, i ovo je poziv izvršne vlasti, zakonodavne vlasti, da popravi ono što nisu popravili ili možda nisu na pravi način uočile mnoge vlade, uključujući i moj, u vremenu koje je bilo financijski jako teško, ali opet o tome nismo govorili, pravili smo se kao da toga nema. Zagrebačko sveučilište ima 70.000 studenata, to je jako veliko sveučilište, premalo. I proračun od malo više od 300 milijuna eura. Ima akademski staf od otprilike 7.000 ljudi. Država daje, dakle, 200 milijuna, ostatak su drugi izvori prihoda i to se sve skupa penje na nešto preko 300 milijuna eura.
Hrvatska nije siromašna država, Zagreb nije siromašan grad, naprotiv. Zagreb je i bogatiji nego što je Hrvatska, kao što znamo. I naše mogućnosti su značajno veće. Zašto se tu ništa ne mijenja, ja ne znam, ali osjećam potrebu to reći i plastično prikazati, pokazati, dokazati. I struke nacionalne kulture i umjetnosti, te za izniman doprinos u prijenosu znanja i odgoju mladih stručnjaka u umjetničkom području likovnih umjetnosti. Te za izniman doprinos u prijenosu znanja i u odgoju mladih stručnjaka u umjetničkom području kazališne umjetnosti. Katoličkog bogoslovnog fakulteta koji je temelj našeg sveučilišta i koji zapravo već 353 godine predstavlja temelj na koji smo izgradili sveučilište, naravno uz filozofski fakultet i pravni fakultet. Ali ono što je bitno, tradicija koju je podržavao kardinal Bozanić i u svakoj prilici jasno koji puta diplomatski, ali uvijek čvrsto davao podršku Sveučilištu u Zagrebu kao temeljnoj, stožernoj, hrvatskoj instituciji, instituciji hrvatskog naroda, zajedno sa, moram to naglasiti, sa svim ostalim sveučilištima koji isto nose tu bitnu stvar, a to je visoko obrazovanje, kulturu, tehničko obrazovanje, dakle znanost, primjenu te znanosti,